Dolazim iz Hrvatske, imam 29 godina. Problem moj je s alkoholom. Liječio sam se godinu i pol u drugoj klinici u Beogradu, u kojoj nisam bio nikako zadovoljan. Međutim, preko prijatelja i interneta saznao sam i čuo sam za kliniku MedTeam. Javio sam se ovdje odmah nakon svog vjenčanja, u 6. mjesecu, što sam se opet propio. I javio sam se u kliniku, gdje su me odmah prihvatili i najavili moj dolazak. To što sam ovdje u kliniku, pomogli su mi jako puno. I zadovoljan sam osobljen, zadovoljan sam jako sa predoktorom Aleksej. I zadovoljan sam s doktor Jelenom, koja mi je jako puno pomogla oko moje terapije. Doktor Aleksej i doktorica Jelena uspjeli su da me skinu sa sve moguće terapije i nakon 10 dana i ostavili su me samo na vitaminima. Što sam jako srećan, jer, kažem, liječio sam se gdje nisam bio nikako zadovoljan, gdje su me doslovno mučili. Ovdje sam prezadovoljan od osoblja, od doktora, od pristupa prema pacijentu, od pristupa i načina liječenja. Pre svega, zadovoljan sam jako sa psihologicom Aleksandrom, koja svaki dan razgovara sa mnom, daje mi podršku, što me mnogo u životu ojačalo. Nikad se nisam snažnije osjećao u životu nego sada. Nemam više nikakve žudnje za alkoholom, niti za jednim lijekom. Osjećam se jako savršeno, u potpunosti spreman za novi početak života. Prije svega, napomenuo bi hranu. Prezadovoljan sam hranom, što imamo na izbor svega. Imamo na izbor što u nijednoj klinici u Hrvatskoj nema, niti jednoj. Imamo na izbor hranu kako god poželimo da jedemo. Imamo puno vježbi u teretani, znači od svakojakih oksikapsule, struja do svega što ojačava potpuno moje zdravstveno stanje i radim na sebi fizički. Jako sam zadovoljan sa klinikom, svima sam zahvalan. Nema riječi koje bi ja opisao o klinici kako bi se zahvalio što su riješili moj problem u životu i što su mi i dalje će biti podrška. Moja preporuka i zahvala jako je klinici MedTeam. Preporučujem ju. Bilo koju kliniku u Beogradu da izbjegavaju, jer MedTeam je tu stvarno najjača podrška i najjača klinika koju sam ja i koju u svijetu upoznao. Pre svega, puno sam im zahvalan na tome što ne osjećam nikakvu žudnju i niti za lijekovima, niti za alkoholom. Još jednom zahvaljujem se svima i preporučujem i svakom svom prijatelju. Ja radim u jako velikoj državnoj firmi u Zagrebu kao medicinski tehničar i prije svega, kažem još jednom, zadovoljan sam. Vratili su me u moj život nakon vjenčanja u 6. mjesecu. Tada sam počeo da pijem intenzivno i odmah sam čuo i dobio preporuke za MedTeam, gdje sam se odmah javio i bio prihvaćen. Još jednom zahvaljujem se i preporučujem svima, ako imaju problema sa depresijom, sa anksioznošću, sa alkoholom, sa bilo kojom vrstom droge, da se jave u MedTeam, jer ovdje je stvarno stručno osoblje osposobljeno iz cijelog svijeta za sve. Hvala.